Poštovani gledatelji, čast nam je razgovarati i evo ovdje ovi stari zapirkuju najmlađega reprezentativca, uvijek je najmlađi reprezentativac tu, uvijek za nekakvu zabavu, za dosjetke, ovi stari, vidimo krasna atmosfera u hotelu, gdje ste smješteni? Pa da, sigurno da je lijepo biti, prvo moram reći da je lijepo biti dio ovog kolektiva, dio ove reprezentacije. Stvarno meni je čast djeliti sa Čimonicom i družiti sa svim ovim vrhunskim igračima. Dobro, ima dosta zastanci, stvarno fina je atmosfera. Evo, šta da kažem, stvarno jedno predivno iskustvo, pogotovo na strukturama i tu da. Na prvom velikom natjecanju. Odmah Evropsko prvenstvo, pogotovo tu u Austriji ima puno naših navijača koji su nas ostali jučer na utakmici. E, ušao sam možda 5 minuta, ali stvarno jedno nezaboravno iskustvo za Španiju. Kako je igrati ovo, evo, prvo veliko natjecanje, igrali ste nekom po prijateljski, ali ovo je službena, reprezentativna utakmica, gratis će vam, kao što rekao ste, ostati u sjećanju. Da su vam se ovako noge malo tresle, ući, ili ste već navikli igrajući u Celju, jake utakmice u Sloveniji i tako, već je to malo naviknuto, ali reprezentacija je uvijek reprezentacija. A dobro, mi, naravno da se ništa ne može mjesto predstaviti, igrao sam u Ligu prvaka, igrao sam u finale juniorskog, ali da. Ništa nije kao stvarno jedna posebna atmosfera, jedan poseban osjećaj. Bila mi ono cijelo utak izgledajući sa klupe, ono, želio sam ući u igru, ono, ali nek rekao uđeš, nije ti sve jedno da gledaš. Gledaju te milijone ljudi da. Preko TV-a i, i svi ono govore, ajde, šutni, ono, ovo, i eto, na kraju otvora zabio sam prvi pogodak, ono, stvarno. Zahvaljujem svim, ono, svi igračima na potpori koji mu daje. Od naših ljudi, često od kometaša u reprezentaciji, oni su nas navikli na velike rezultate. Puno je sada ekipa odlađena, ali to opet ne manjka toga entuzijazma i opet tražimo veliki, veliki uspjeh. Što je za vas, evo, kao mladom igraču, gdje vidite ovu generaciju sada sa vas nekoliko mlađih, i iskusnijih ovih igrača, tu jedna simbioza, vidimo, u hotelu je krasna, prenijela se i na teren i u tom dijelu, evo što možemo očekivati u budućim utakmicama, Bjelorusija, Srbija i onda ako bude ta Beč, pa onda što bude? Pa eto, moramo biti ono svjesni da imamo mi 25 debitanata, ali imamo isto tako strašne igrače koji igraju po vrhu klubova koji su osvojili, možemo reći sve, imamo Dubnjaka, Cindrića, Šegu, Martija, to su sve vrhunski igrači koji igraju već dugi niz godina, ali imamo nas par mlađih. Mislim da smo se dobro ukomponirali, da je to dobro štima, ali evo, o rezultatima ne volim previše očekivati. Naravno, normalno Hrvati uvijek očekuje najviše, ali mi idemo utak po utak, sad nam sjedi najvažnija, ako je bilo Rusije sutra, to moramo moramo ići maksimalno, nemamo pravo na grešku jer vjerovatno iz te utakce treba prenijeti 2 boda u Beč. Tako da prvo idemo utak po utakci, jer tako igra turnijski sistem ne dozvoljava neki kiks i to je sve što mi. Šarac, očekujemo vas evo u Beču sa još više hrvatskih gledatelja, navijača i da vaša karijera ide velikim uspjehom i da se u reprezentaciji uvijek dobro osjećate i da postižete pogotke na radost svih Hrvata, mnogobrojnih koji žive u Austriji. Hvala.